E, a ja sam vam danas pripremio jednu malu meditacijsku poslasticu, nećemo je dugo. Ili ćete je obožavati ili vam uopće neće sjest. I to je savršeno u redu. Znači, ideja je danas da je isprobate. I ako vam se to baš taj princip jako svidi, onda znajte u kojem smjeru ćete tražiti dalje sebe. Ako vam se ne svidi, to je savršeno u redu. Ovo nije za svakog. U tradiciji Zena kažu da je ovo za 15% ljudi. Ali ako ste u tih 15%, onda je to. To je prava stvar. Naime, kad se kaže Zen meditacija, ljudi mahom pomisle na smirivanje misli, na otklanjanje, na čišćenje, na pokušavati držati svoj um što je moguće više čistim od suvišnih misli. I to je jedna od Zen tradicija. To je Soto tradicija. Postoji i druga. Postoji takozvani Rinzai, koji ide u skroz drugom smjeru. I on paše ljudima koji imaju prehiperaktivan um. Znači, ako baš nikako ne možete smiriti misli i vaš um je maničan, onda iskoristite tu njegovu energiju. Neka vrst mentalnog aikida. I date mu zadatak koji je praktički nerješiv. I to se zove koani. Koani ili kungani, ovisi li pitate Kineze ili Japance, su zagonetke na koje nema odgovora. Recimo, jedan od poznatijih koana vam je koji je zvuk jedne ruke koja plješće. Znači, svi znate dvije ruke koja plješće, a koji je zvuk jedne ruke koja plješće. Ideja je da zapetljaš svoj um u problem koji je nerješiv. I u jednom trenutku um odustane. Pametni pohuz. Otprilike, da. Ili recimo, jedan drugi poznati je tko vuče ovaj leš? Ko vuče ovaj leš? Kad bih ja sad ovdje umro, biokemijski gledano, gledate moju živu verziju i gledate moju mrtvu verziju, one su identične. U čemu je razlika? Ko vuče ovaj leš? Ili recimo, koje je bilo tvoje lice prije nego što si se rodio? To je tako poznati Zen koani. Ideja je da zapetljaš svoj um uglavnom na dugo vremena, znači da ti to postane najvažnija misao, da se samo oko toga drobiš ponekad mjesecima, ponekad i godinama. I onda u jednom trenutku um, pametni popušta, samo kaže, znaš šta. I zapravo dođeš na isto ono mjesto na koje bi došao da si uspio jednu po jednu otpustiti svaku misao. E sad, s obzirom da je to mrvicu zahtjevnija praksa, ja sam vam našao nešto što ćemo mi iskoristiti kao koan. Šta očito nije iz tradicije, jer to je Mozartov citat. Ali čisto da shvatite u kojem, kako to funkcionira i da li vam je to ideja. Ja vam je neću voditi. Znači, ja ću vam voditi kratko opuštanje i onda ću vam dati tu rečenicu. Ponovit ću je 2-3 puta samo da vam se um zalaufa. I onda ću vas pustiti par minuta. I ako vas to zainteresira, ako vaš um počne bješomučno to žvakat, možda je to smjer u kojem biste mogli krenuti i onda malo istražite tu cijelu situaciju. Sad, evo reću vam unaprijed, nisam baš siguran, je li bolje da vam kažem unaprijed ili da vas iznenadim sa tim rečenicom, ali tradicionalno to vam daje vaš master, ono, dok pričate s njime, pa vas onda pusti da meditirate, znači kaže vam unaprijed na što ćete meditirati, pa ću vam ja onda reći. Znači, meditiramo zapravo na Mozartovu izvanrednu zabilješku, da glazba nije u notama, nego u tišini između. I sad ćemo se malo opustiti i onda pronađite glazbu u tišini. Šta je on htio reći? Kako to glazba nije u notama, nego u tišini između? Kako tišina može biti glazba? Pronađite u sebi tišinu, pustite vaš um da žvače tu suludu ideju. Pa vidite li vam to odgovara ili ne. Znači, tradicionalno kaže se da je to za 15% ljudi. Mislim da u današnje doba čak i malo više. Jer naš je um hiperaktivan jer smo, za razliku od ljudi koji su živjeli u Budino doba, bombardirani sa informacijama. Imamo previše informacija, imamo previše mailova, imamo previše vijesti, imamo previše Facebooka, notifikacija, Instagram, svega je previše. I to naš um obožava. Iako vam je um takav da vas se stalno kovitla,
Dajte mu nešto da se igra. Dajte mu žvaku. I onda on to žvače. Tako da, smjestite se u položaj za meditaciju kako god vam je zgodno. Ako ste na sjedalicama, samo nemojte prikrižiti noge, nego samo ih uzemljite fino dole. Ruke možete staviti ili ovako. Tradicionalno, obično, aktivna ruka ide u pasivno. Znači, ako ste dešnjak, desna ide u lijevo, ako ste ljevak, lijeva ide u desnu. Znači, u lijevu, u mom slučaju, spojite palčeve prema gore. Ili, ako vam je tako draže, možete ih držati ovako na bedrima. Šta god vam je draže. Napet ćemo samo jedan zajednički udah i snažan izdah. Znači, i onda osvijestite svoje vlastito disanje. Primijetite da ne morate ulagati nikakav napor da biste disali, da tijelo diše samo. Možete sve brige ostaviti negdje vani. I onda usmjerite fokus svoje svijesti, svoju pažnju na svoja stopala. Jednostavno ih opustite. Naredite im da se opuste. Pa zatim na listove usmjerite svu svoju pažnju i natjerate ih da se opuste. Samo im naredite. Pa butine, nadkoljenice, isto tako. Pa opustite stražnicu. Zahvalite joj se što vas ovako lijepo, stabilno i sigurno drži. Pa opustite trbušne mišiće. Opustite sve organe iz šupljine trbušne. Pa opustite donji dio leđa. Gornji dio leđa, prsi i opustite ramena. Tu se zadržite malo. Probajte spustiti ramena još pola centimetra ako ide. Ako ne ide, nema veze. Napravite najbolje što možete. Pa opustite grlo. Donju vilicu, samo je lagano priljubite zube jedne uz drugima, nemojte ih stiskati, a nemojte baš ni da vilica visi. Pa opustite usne, obraze i opustite oči. Oči također traže malo više pažnje. Ako primijetite da vam malo titraju kao da ima neke nervoze u njima, samo malo čvršće priljubite kapke, kao da ste malo snažnije spustili roletu. Napravite najbolje što možete. Ako ide, ide. Ako ne ide, nema veze. Onda opustite čelo i obrve. Opustite tijeme. Osvijestite glavu kao jedinstvenu cjelinu i cijelu je jednostavno opustite. Kad ste već tu, provjerite vam jezik na pravom mjestu. Jezik zapravo namjestite na pola puta ove uzbrdice od nepca iza zubi. Držite ga priljubljenog uz gornji dio usne šupljine. Onda osvijestite cijeli gornji dio tijela kao jedinstvenu cjelinu i samo ga opustite. I onda zaokružite cijelo tijelo sa svojom prisutnošću, sa balonom svoje svijesti i naredite mu da se opusti. Primijetite kako dišete,
ali nemojte ni na koji način utjecati na taj proces. Jer kao što vidite, on je automatski. Ne morate se brinuti. Sve radi samo. Disanje radi samo. Srce kuca samo. Čak se ne morate truditi da me slušate. To isto tijelo radi samo. I onda kad se osjećate spremni, glazba nije u notama, nego u tišini između. Glazba je u tišini između nota. Glazba je u tišini. Pustite vaš um da žvače. Glazba je u tišini. Kako glazba može biti u tišini? Šta je time htio reći? Glazba je u tišini. Pronađite glazbu u tišini. Glazba je u tišini. Pronađite tišinu. Ima li glazbe u njoj? Polako postanite svjesni i ostalih zvukova, ptičica. Pustite svoje pipke, svojih osjetila u vanjski svijet. Kad ste spremni, polako, polako otvorite oči. Malo protirite dlanove i umijte se.